Vrhovna zapovjednica Oružanih snaga, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, zaslužuje drugi mandat zato što je zajedno sa hrvatskom vladom obnovila hrvatsku vojsku, vraćen je sjaj hrvatskoj vojsci, vraćeno dostojanstvo hrvatskom vojniku, vraćena je hrvatska vojska u hrvatske gradove Sinj, Ploče, Vukovar, Varaždin, Pula. Hrvatska vojska je danas moćna, respektabilna, ona je jamac mira i sigurnosti i zato hrvatski ljudi, izađimo na izbore 5. siječnja, glasajmo za jaku, ponosnu, dostojanstvenu Hrvatsku na čelu sa predsjednicom Republike Hrvatske, gospođom Kolindo Grabar-Kitarović, i Hrvatsku čuva snažna i moćna hrvatska vojska. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.